Smatrate da je moj kolega Nobel ovdje tema razgovora? On je moj stari kolega, dakle, on može napraviti bilo šta, njemu je savjest. Meni će dobiti instrukcije. To da budem protiv, dok se problem ne reši. To da sam predlagao zajednički dogovor prema hrvatskom ustavu, koordinaciju i usklađivanje vanjske politike, što je premijer isplanirao, nikakav Grlić Radman, komunistički štićenik, prve kategorije, još jedan. Dakle, tražit ću, šta će ono praviti u njegovu stvar? Na kraju, ja ću to primijetiti. On je tako imao dosta godina, časno služio, idu u mirovinu. Goran Grlić Radman je odnosno predsjednika Republike niko. Ustavu ga nema, ne spominje se. I o tome bi, a i to će stavati otprilike ne tim riječima o instrukciji, svaki ambasador koji je izvanredni i opunomoćen i visoki predstavnik države kojeg imenuje, zajednički imenuju premijer i predsjednik države, a pismo potpisuje, credential potpisuje predsjednik države, dakle o tome bi trebalo ovaj računa, na njemu. I tako se sve rješava u Hrvatskom saboru. Ono što ja ne želim je da kao zadnjik u kader, a moje državi ne prijeti ništa. To je još jedna tema koju nisam spomenuo